Dobar dan. Želim ovim putem predstaviti svoju tvrtku Alfa Prijevodi kojeg sam zastupnik. Bavimo se prevoditeljskim uslugama za pravne i fizičke osobe. Glavni strateški partner nam je Porsche Croatia za koju prevodimo već 17 godina i iz tog se iznjedrila velika koncentracija prevođenja za autoindustriju. Osim prevođenja pravnim osobama, nudimo uslugu prevođenja za fizičke osobe, znači to su prijevodi dokumentacije, da li osobne prirode, znači medicinske, za obrazovanje i za ljude znači, koji idu u inozemstvo, školovanje ili traže jednostavno posao u Europskoj uniji. Dajemo popust na određenu količinu dokumentacije ili gratis određeni dokument. Ujedno želimo pomoći novim ljudima koji traže posao da im CV njihov s kojim se moraju prezentirati, da im prevedemo, da im dajemo sugestije kako bi na koji način to trebali napraviti. Ured nam je smješten na vrlo interesantnoj lokaciji koja okružuje određene institucije kao što su općina, porezna uprava, općinski prekršajni sud u Sopotu, pa iz tog razloga potencijalnim klijentima smo im bliski da dođu kod nas eventualno prevesti dokumentaciju koja im je neophodna za daljnji korak u inozemstvo. Ovim vas putem pozivam da dođete u naš prevoditeljski ured i uvjerite se u kvalitetu naših prevoditelja. Ovo je sve mladi tim Alfa Prijevodi. Stojimo vam na usluzi i ovim putem vas pozdravljam.